Pozdrav, ja sam Ana Pradić, članica sa novinarske sekcije srednje škole Ivan Goran Kovačić Kiseljak. Sa mnom je Marija Grgić, članica ekološke sekcije naše škole. Marija, kako možemo uočiti ekološki problem? Pa, ekološki problemi danas su jako česta tema. Mi svakodnevnim prolaskom kroz krajeve u kojima živimo uočavamo različite nečistoće na različitim mjestima. Prvenstveno ako vidimo da su nam korita rijeka zaprljana, da je sve manje zelenih površina i ako uočavamo da je otpad odložen na mjestima gdje ne treba biti, a mi smo u mogućnosti, trebali bi djelovati. Kako možemo spriječiti i riješiti ekološki problem? Mi smo to prvenstveno uradili tako što smo stupili u suradnju sa službom za civilnu zaštitu ispred naše općine. Sa njima smo se uključili u jedan tromjesečni projekt čišćenja i uljepšavanja okoliša. Na koji način ste vi odlučili sudjelovati u očuvanju okoliša? Mi smo odlučili dati svoj doprinos na više načina. Prvenstveno, kao što možete vidjeti, danas sudjelujemo u sadnji cvijeća San Patiens u jezgri naše općine u parku, a bavit ćemo se njegovim održavanjem, a pored toga imamo još u planu i postavljanje ekoporukica na zelenim površinama u našem bližem okruženju. Također, pored toga, prije nekoliko dana odlučili smo podržati akciju sadnje japanskih trešanja u našoj aleji. I osim nas, članova sekcije i učenici naše škole, uključit će se u projekt čišćenja različitih lokaliteta. Ali nama nije samo cilj da ovaj projekt traje 3 mjeseca, nego želimo pobuditi svijest svih naših sugrađana kako bi naš okoliš ostao trajno čist i uredan. Ovo je naš konkretan odgovor na sve učestalije ekološke probleme.